Ćao ekipa, dobrodošli u naš novi video, vidite što imamo, koga popita. Slako, šta ti tu radiš, pa šta si zaronio te fiđe toj se? U, da, tražim onu hobotnicu, e, evo je, no, e, pa gdje je sad? Pa Slako, na glavi ti je, ha, <laughs> ha, su tu Halo, vas dvoje, škola je, gdje su drugi zvjeriči? A, idem ja po Aj, i kreš spava. Đore, kreša, budite se školica. Ja baš nisam nešto dobro danas, još ću spavati. Kako to misliš, nisi dobro, jesi bolestan, Krešo? <coughs> Mislim da jesam. Ostaću u krevetu. Ok, ostani, ne moraš da danas u školu. Đuro, budi se, škola, Đuro. A, kako škola? Ja sam isto bolestan, ja sam isto bolestan. A daj Đuro, ne izlači se, nisi ništa bolestan, samo uvijek želiš spavati i izbjegavati školu, ne možeš tako, ajde, diži se. Ah eh, kako me samo prokuža, joj, uvijek moram ići u tu školu. I ne vidjeti gdje su Luce i Jalis. Hej vas dvoje, šta pogledate? Gledamo od Iriska, nagle, kako predivno crta animacije. Da, pogledajte kako je super nacrtala tu Pikachu. I ova iz ja Pokemona, vau, wow, predivno je nacrtala. Da, super se su joj vide i ako se još niste preplatili, obavezno na kanalu Diris si stisnite subscribe, bit će jako sretna. Meni je ovaj video super, ovo ovaj Country Cats kad radi sa nekim a, mačkice koje izgledaju kao zastave od neke države. Pogledajte kako je super nacrtala Hrvatsku i Ukrajinu. Cool, koł, cool. ja taka, wasze koł. Ta, ja warrior kids. a audi na niej nasze kira. to jest Anja, poglądaj to wideo. Uglavnom ekipa Iris predivno crta kao što vidite i radi super animacije, a mi sada moramo u školu. Ekipa škola je, ajmo! Idemo, ne zaboravite se pretplatiti na kanalu gdje Iris imate u opisu video, link na njen YouTube kanal. Ajmo u školu. I ekipa, pošto nam je krešao danas bolesta, školu ćemo imati ovdje, kod njega, tako da i on sve čuje. Jer naravno u školi uvijek učimo nešto korisno i nije dobro propustiti školu. Danas ćemo učiti bolesti i to najčešće bolesti koje vi imate, znači bolesti dišnog sustava. A šta mislite, šta je kreši? Ja mislim da možda ima neku virozu. Ok, virozu, da li može još nešto imati, Luce? Možda ima gripu. Ok, gripa je jedna od bolesti, ali da li ti znaš neku bolest dišnog sustava? Možda mu nije ništa, neka obična prehlada. Ok, vidjet ćemo zašto to možda ipak nije prehlada. Đuro, jesi budan? Ja budan, pa ja sam uvijek budan. Baš i nisi, reci nam, jel znaš možda ti još neku bolest dišnog sustava? Ja nemam problema s tim bolestima, tako da pojma nemam. A Slavko, ti? O, mene zna nekad od hladne vode bole me pluća, ali to možda upala pluća? na znači, no Slavko, upala pluća. Pa da vidim, da li mi neko zna reći ko uzrokuje ove bolesti? Kako da misliš uzrokuje, pa bolest dođe i ode i tako to ide. A ne, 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 ali ja mislim na to što ona misli e, koje je uzročnik ovih bolesti, znači ono virusi, bakterije i to, je li tako Olga? Tako je dakle, dakle uzročnici su bakterije i virusi. Ali hoće onda krešo nas zaraziti? Pa i mogu bi vas zaraziti, da? Pa zašto onda sam ja tu najbliže njemu, pa može me zaraziti? Pametno si to rekla, Luce. Ajde, premjesti se malo dalje od njega. Može ovdje? Može, naravno. Dobro, idemo sad vidjeti koje simptome ima Krešo, pa ga idemo pitati. <klič> Krešo, reci mi kako se osjećaš? A, pa ono, kašlje mi, boli me grlo i tako sam nekako sav nemoćan, ono, samo bi spavao. Dobro, osjećaš se nemoćan, da li imaš temperaturu? Pa nisam još mjerio, izmjerite mi. Idem ja po jer... I kolika je temperatura? 39! Mm, to je dosta visoka temperatura. Krešu, dobit ćeš nešto za temperaturu, odmori se pa ćemo poslije vidjeti da li možda trebaš i doktoru. Dobro ekipa, dakle, simptomi su visoka temperatura, uh, nemoć, znači bolu, kostima, mišićima, kašalj. Šta bi to moglo biti? Koja bolest? Oj, ga bola je pluća onako pri disanju. Ne, nije se na to žalio. Ma to je obična prehlada. Nije baš obična prehlada, ali kad imate običnu prehladu, onda uglavnom curi nos, kišete, kašete, malo vas boli grlo, ali nemate temperaturu i nemate taj osjećaj nemoći. Onda je to gripa, al tako? Tako je, ovo su pravi simptomi gripe. Znači ako samo kašemo, kišemo, curi nam nos, a nemamo temperaturu, to je prehlada, l tako? Tako je, Luce, dobro si shvatila, a ako imate visoku temperaturu i nemoćni ste, vjerojatno se radi o gripi. A, sad mi je jasno, mjau. Ali to se tako znači da nas on može zaraziti, jel' tako? Tako je, kad imate gripu, vrlo ste zarazni, ne smijete ići ni slučajno u školu i morate paziti na svoje ukućane da u njih ne kišete, kašljete i da se malo izolirate u drugu sobu. To je nešto slično onda kao i sa koronom, jel' tako? Tako je, vrlo slično i zarazno. A, ah, a znaš što je meni bez veze? Ono kad mi je, ne znam, curi nos i mi, kiše mi, ono baš mi je užasno, a nemam temperaturu. I onda moram u školu. He, da, to je tako. Uglavnom kad imate samo prehladu idete u školu. Pa to mi se baš i ne sviđa, opet možemo zaraziti druge. Da, istina, ali da svi ostajete doma kad vam malo curi nos i tako dalje, onda bi stalno bili doma i niko ne bi dolazio u školu što opet ne bi bilo dobro. Da, ali bi onda bila bar fair ovi koji dođu u školu da kada kišu da stave ruku na usta ili kada kašlju i tako dalje, jel tako? Tako je, dakle kada ste prehlađeni i dođete u školu, bitno je da lijepo kada kihnete, stavite ruku na usta, da kada kašete, isto ne kašete u druge, jer tako ih možete zaraziti, nego isto da stavljate maramicu ili ruku na usta, da redovito perete ruke, da kad kihnete ne dirate okolo po svemu, kvaki dalje, nego lijepo oprat ruke nakon kihanja i tako ćete smanjiti mogućnost zaraze. E, Olga, kako će se onda kreša sada liječiti ako ima gripu? Gripa je virusna bolest. Virusne bolesti ne liječimo antibioticima. Dakle, krešu mora odmarati, jačati svoj imunitet, jesti puno voća, povrća, juhice, znači zdravo, puno vitamina i piti nešto za sniženje temperature i on će brzo ozdraviti. Da, to ja znam. Znači, kad je virusna bolest, onda ne pijemo antibiotike, samo ako se radi o bakterijskoj bolesti. Točno, ekipa. I to bi bilo sve o bolestima u današnjem videu. Za domaću zadaću morate proučiti što je to bronhitis. Ćao, ekipa! I ne zaboravite stisnuti like i subscribe, i zvonite se notifikaciju i pridružite se našim kanalu. Nitko se još nije pridružio. Ajde, ekipa, budite prvi, dobit ćete najveću nagradu. Ćao!